Jutro se u Zagrebačkoj klinici Rebro u 66. godini preminuo Kemal Monteno, legendarni BH kantautor, sinonim sarajevskog duha. U muzičkim krugovima naše zemlje i regije nevjerica. Bilo su i ostale njegove pjesme himne ljubavi, Branki, Lidiji, svom Sarajevu kojim se ponosio, zemlji koju je branio stihom i ratnim pismom prijatelju iz grada pod opsadom, s bolnom istinom života opisanog u samo par riječi, da ti roknu samo dvije. Iza Kemala Montena ostaje sjećanje na ljudskost i neponovljivu osobnost domaće i regionalne muzičke scene. Idol mi je bio od samih mojih početaka, tako da na neki način ne mogu ja još uvijek to, da iako je, ne mogu da sebi to nekako predstavim kao realnost, njegov gubitak. Ne znam da li još uvijek mogu prihvatiti to da Keme više nema. Meni je ovo strašna vijest i vrlo, vrlo tužan dan. Kemal Monteno je sigurno jedan od posljednjih. Ja ne znam da li ima još ikoji važnih, dobrih ljudi Bosne koji su bili omiljeni u svim našim narodima, u svem građanstvu našem. Od prvog nastupa 1967. na festivalu Vaš Lager sezone bio je miljenik publike, osvajao nagrade, bio mjera profesionalnog digniteta i drugovanja koje se pamti širom regije. Kemo je stvarno bio predivan čovjek. Ne mogu uopće reći još bio, jer nemam nikakav osjećaj. Duhovit, zabavan, jednostavan, nenametljiv, tih. Uvijek smo se zezali, uvijek smo se smijali. Ne znam šta je to težina. Ja samo znam što je bol. Znam što je bol za nje. Te mojim dragim prijateljima. Nema reći, bol je velika i postoji čovjek da neka rana je. Ali čuvat će nas neka sjećanja, lijepi dan, dakle, od prije rata, sljedećeg života u Zagrebu, u istom kvartu, dakle, istim ulicama. Mislim, riječi su, nema riječi koje smo što upisati. Uz Keminih 14 muzičkih albuma odrastale su generacije. Pilo se vino, slušao taneni zvuk gitare, rađala inspiracija, nada u neki bolji i ljepši svijet. Posljednje dane proveo je uz porodicu koja još nije objavila mjesto i vrijeme ukopa jedne od najvećih legendi muzičke scene. Smo se smijali. Ne znam šta je to težina. Ja samo znam što je bol. Znam što je bol za nje. Za mojim dragim prijateljima. Nema reći, bol je velika i postoji čovjek da neka rana je. Ali čuvat će nas neka sjećanja, lijepi dan, dakle, od prije rata, sljedećeg života u Zagrebu, u istom kvartu, dakle, istim ulicama. S bolnom istinom života opisanog u samo par riječi, da ti roknu samo dvije. Iza Kemala Montena ostaje sjećanje na ljudskost i neponovljivu osobnost domaće i regionalne muzičke scene. Idol mi je bio od samih mojih početaka, tako da na neki način ne mogu ja još uvijek to, da iako je, ne mogu da sebi to nekako predstavim kao realnost, njegov gubitak. Ne znam da li još u našem. Od prvog nastupa 1967. na festivalu Vaš Lager sezone bio je miljenik publike, osvajao nagrade, bio mjera profesionalnog digniteta i drugovanja koje se pamti širom regije. Kemo je stvarno bio predivan čovjek. Ne mogu uopće reći još bio, jer nemam nikakav osjećaj. Duhovit, zabavan, jednostavan, nenametljiv, tih. Uvijek smo se zezali, uvijek smo. Jutro se u Zagrebačkoj klinici Rebro u 66. godini preminuo Kemal Monteno, legendarni BH kantautor, sinonim sarajevskog duha. U muzičkim krugovima naše zemlje i regije nevjerica. Bilo su i ostale njegove pjesme himne ljubavi, Branki, Lidiji, svom Sarajevu kojim se ponosio, zemlji koju je branio stihom i ratnim pismom prijatelju iz grada pod opsadom. Uvijek mogu prihvatiti to da Keme više nema. Meni je ovo strašna vijest i vrlo, vrlo tužan dan. Kemal Monteno je sigurno jedan od posljednjih. Ja ne znam da li ima još ikoji važnih, dobrih ljudi Bosne koji su bili omiljeni u svim našim narodima, u svem građanstvu.